Hrvatske tvrtke vole kad im netko kaže da su socijalno osjetljive, da brinu o majkama, djeci, privatnom životu svojih radnika. Dvije riječi, a to je fleksibilnost i podrška. Fleksibilnost u smislu fleksibilnosti radnih uvjeta, radnog vremena, radnog mjesta i podrška u jednostavnijem obavljanju posla, ali i podrška u privatnim izazovima s kojima se zaposlenici susreću. Najbolje fleksibilno podupiru, kažu Vipnet i Privredna banka. Otvoren je 84. sajam automobila u Ženevi. 30 proizvođača izlaže 900 automobila. U 10 dana ovuda će proći, kažu, 700.000 posjetitelja. Ako kojim slučajem baš ne namjeravate biti među njima, evo i za vas nekoliko kadrova novih novcatih prometala. Bilo je to sve u Studiju 4. Reprizu naše emisije možete pogledati u 22:05. Doviđenja.